Dobar večer, gledate Pola ure kulture. Nema više Karađorđevićeve cenzure, pisalo je u naslovu naših dnevnih novina, ali ne u onoj međuratnoj kraljevini, ni u Titovoj Jugoslaviji, nego evo ove 2017. baš prije neki dan. Ta olakšavajuća naznaka slobode pozivala je na čitanje izvještaja s predstavljanja knjige Južnoslavensko pitanje Ive Pilara. Knjigu je Pilar napisao pod pseudonimom i na njemačkom jeziku prije točno 100 godina i bila je, čini se, podjednako mrska i Habsburzima i Jugoslavenima. Pa što je to Pilar, povjesničar, pravnik, demografi kažu, utemeljitelj hrvatske geopolitike, znao o Hrvatima i hrvatskome pitanju, a čega mi ni danas nismo svjesni? Hrvati imaju institut nazvan po čovjeku o kojemu znaju malo ili nimalo. Leo von Zudland, Florian Lichtrega, dr. Jurčić. Sve su to pseudonimi Ive Pilara. Pa zašto je tako nerado pisao pod svojim imenom? Njegove elaboracije nisu bile u funkciji njegove osobne promocije. Nije ih želio opterećivati svojim vlastitim imenom, već je bio usredotočen u onu misao koju je želio prenijeti zainteresiranoj javnosti, posebice stanovitoj međunarodnoj javnosti, kada je riječ o njegovom najpoznatijem dijelu Južnoslavensko pitanje, koje je zapravo izvorno nastalo na njemačkom jeziku. Objavljeno je u Beču 1918. godine. Ta knjiga, ne samo zato što je pisana na njemačkom jeziku, uopće nije u trenutku kada je nastala bila upućena hrvatskoj javnosti, niti hrvatskoj političkoj eliti. To je jedna vrsta raščlambe povijesne i geopolitičke koja je bila namijenjena ključnim čimbenicima tadašnje Austro-Ugarske monarhije. Iz današnje perspektive izgleda nevjerojatno da netko tko je rođen u Zagrebu, školovao se u Parizu, doktorirao u Beču, završi u Tuzli gdje provede 15 godina. Ja bih čak rekao da on nije slučajno tamo završio, jer teško se mogu oteti dojmu da jedan intelektualac koji doktorira na Bečkom sveučilištu, jel, koji poznaje prostor, odlazi tamo, jel, ali očito je njegova misija bila puno šira nego što su oni mislili i on je želio zapravo upoznati taj prostor i konačno shvatiti je li to taj prostor dio stvarno tih dakle, hrvatskih zemalja, kako je on tvrdi u ovom političkom zemljopisu, i naravno on se u to uvjerio da to zaista jest, jel, tako da mi se čini da je u principu poslan tamo, jel, ali je imao i nekakav svoj, da tako kažemo, poseban zadatak, jel, vezan za te prostore. Mi danas imamo procese iseljavanja intelektualnih elita iz Bosne i Hercegovine. Monarhija je pokrenula proces useljavanja napose hrvatskih intelektualnih elita u Bosnu i Hercegovinu. Jedan od njih je bio i tuzlanski odvjetnik Ivo Pilar. Preklinje monarhiju da se napravi hrvatsko-muslimanska država. Zašto mi čitavo vrijeme govorimo o Hrvatskoj kao predziđu kršćanstva, ako je on tumači kao predziđe Bizanta? Stvarnost Bosne i Hercegovine je katoličko-muslimanska većina. Dakle, moderne popise stanovništva je u Bosnu i Hercegovinu upravo donijela Austro-Ugarska monarhija i iz te etnološke, etničke i povijesne stvarnosti zajedničkog podrijetla katolika i muslimana u Bosni i Hercegovini, Ivo Pilar, naravno nadovezujući se na pravašku ideologiju koja je nastala u Banskoj Hrvatskoj, gradi svoju političko-nacionalnu viziju. To nije njegova osobna vizija, zapravo stajalište da katolici i muslimani u Bosni i Hercegovini čine isti nacionalni kompleks, je zapravo glavna, predstavlja stajalište svih struja hrvatske politike toga vremena. To stanovništvo koje su oni mislili da je dio
ja bih rekao, i hrvatskih povijesnih zemalja koje je muslimansko i koje je po njihovom se moglo usmjeriti prema monarhiji. Pokazalo se zapravo da to stanovništvo je kroz bivšu državu, kroz Jugoslaviju, se vrlo brzo okrenulo zapravo prema istoku, a u novije vrijeme prema potpuno novoj koncepciji, jel, između ostalog muslimanskog prodora prema Europi. Ja bih čak rekao da je to bila zabluda, bez obzira što je ona dijelom potkrepljena čak i sudjelovanjem pojedine populacije u Drugom svjetskom ratu, ovisno na kojoj strani, ali da ona zapravo ne može zaživjeti u prostorima u kojem vi identitet ne formirate između ostalog i na osnovu teritorijalnog, dakle, okvira vrlo jasno postavljenog. Jedan od razloga posrnuća Habsburške monarhije, osim formalnog poraza u Prvom svjetskom ratu, je upravo bila nesposobnost shvaćanja razvitka na svome jugoistoku i stvaranja jednog zdravoga državnopravnog sidrišta, a to je jedino mogla biti hrvatska državnost i ujedinjene hrvatske zemlje u okrilju monarhije. Monarhija to nije prepoznala i time se ostvarila ona kletva Ante Starčevića 1878. da će Habsburgovci, parafraziram, zaplakati nad zauzećem Bosne i Hercegovine više nego Marija Terezija zbog diobe Poljske. Nemojmo zaboraviti da je to djelo pisano pred kraj Prvog svjetskog rata. Nećemo zaboraviti niti činjenicu da je upravo Pilar predviđao novi rat, to duše, dakle, nekoliko desetaka godina iza toga. Međutim, on se pojavio puno ranije nego što je Pilar, dakle, govorimo o Drugom svjetskom ratu. A ovaj rat, dakle, domovinski, gotovo bih rekao da se poklapa sa njegovim projekcijama, pazite, s kraja Prvog svjetskog rata. Je li Pilar srbomrzac? Pilar ni na koji način nije srbomrzac. Dakle, Pilar je protivnik srpske ekspanzionističke državne politike toga vremena, koja je imala iste državno-političke ciljeve kao i srpska država u naše vrijeme. S jedne strane, s druge strane, on je protivnik jugoslavenske ideologije u bilo kojem obliku i zapravo on je bio žrtvom stanovite predrasude koja živi do našeg vremena, a to je da su svi oni akteri koji bezuvjetno i beskompromisno ističu hrvatsku kulturnu i nacionalnu samobitnost, koju bezuvjetno odbacuju jugoslavenstvo u bilo kojem obliku, zapravo srbomrsci. Je li 33. ubijen ili se sam ubio? Opravdano stoji sumnja i za njegovo ubojstvo. Ono što smo mogli iščitati, između ostalog, iz nekih drugih tekstova, zapravo jasno nam pokazuje da je služba njega, čak bih rekao, likvidirala. Jel? Umalo su ga i Hrvati likvidirali. Nakon 100 godina možemo čitati njegovu najvažniju knjigu.